Cada um deles. To je bilo na Gospinom brdu kad sam htjela snimiti njih dvoje, kad me je dotična izgrebla, on mi je držao mobitel ruke i tada mi je pao mobitel dole. Dotična me je izgrebla Ivona Takač, njegova ljubavnica. Ovo mi je on napravio u sedmom mjesecu. To je od onog... 15. ili 17. srpnja, imam točno mobitel. Znači, to je od 17.2016. A ozljeda dole je fotografirana u listopadu 2017. prije prijavljivane kaznene prijave.